S obzirom da se polako bliži Božić, odlučila sam spojiti dvije svoje najveće ljubavi, čitanje i pletenje. Napravit ću vrećicu za knjigu koju ću poslije pokloniti dragoj osobi. Odlučila sam se za knjigu Babuške, spisateljice Sandre Karabajić, koja je knjiga je predivna, inspirativna i svakom preporučujem da ju pročita. Ja ću izrađivati vrećicu za knjigu, tjest omot u kojem ću pokloniti knjigu, uzet ću naravno u božićnim bojama, crvenu, bijelu i zelenu, kombinirat ću. Radit ću vrećicu tjest omot na pruge. Počet ću sa crvenom bojom, zatim bijelu pa zelenu. Zatim ću staviti bijelu boju pa crvenu, bijelu pa zelenu. Naravno, ne mogu vam reći dimenzije koje da uzmete, s obzirom da ovisi o knjigu za koju omot radite. Radit ću iz dva dijela koja ću poslije spojiti. Mogla bi napraviti jedan dugački kao šal, ali mi onda dno ne bi bilo odgovarajuće. A i želim da mi se pruge poklapaju sa prednje i sa stražnje strane kada ih spojim. Radim sa tankom vunom, tijest sa pamučnim koncem, zato što jednostavno pleteninu volim da je debela, ali knjiga mi je previše profinjena i fina da bi radila sa nekim debelom vunom. Znači, izabrala sam malo tanji konac i potrebno je da nametnem, evo radim s iglama broj 3,25. Pošto je ovo mali rad, uzela sam ove igle iz seta za plesti čarape, tijest za kružno pletenje. Nametnit ću najobičnijim nametanjem 40 očica. Ako niste sigurni koliko, napravite probni uzorak pa si primjerite. Znači, 40 očica. Znači, 2, 3, 40 očica, tada ću raditi običnim glatkim bodom, što znači jedan red ću plesti prave očice, jedan red krive. Ovaj nametnuti red pri brojanju ću smatrati prvim redom, kako bi vam bilo lakše da možete pratiti. Svakih 8 redi ću mijenjati boje, znači o prvih 8 ću raditi crveno, zatim 8 bijelo, pa 8 zeleno. Ponovo ću raditi 8 bijelo, 8 redi crveno, pa 8 zeleno. Naravno, radit ću toliko koliko mi je potrebno za veličinu knjige. Sada izrađujem glatki bod. Znači, ove nametnute očice smatram prvim redom. Prvu očicu svaki put skinem i ostale radim pravo. Znači, u ovom radu najzahtjevnije će biti mijenjati boje i eventualno napraviti rupicu za dugme. Ostalo sve je jednostavno i svaki početnik bez problema može pratiti. Znači, radi se isključivo pravim bodom, glatkim bodom, što znači jedan red prave očice, idući red krive. Znači, ovo nam je drugi red. Ja sam rekla svakih 8 redi da ću mijenjati boje. Ostale su mi još dvije očice u ovom drugom redu što radim pravim očicama. Znači, prva i moje način pletenja da ja uvijek zadnju očicu ispletem.
okrećem rad. Sada mi je nit ispred pletiva. Prvu očicu prebacim kao krivu, ali ju ne radim. Znači, samo ju prebacujem i sada radim do kraja reda krive očice. Idući red ću opet raditi pravim očicama. Sada sam u trećem redu. Znači, samo glatki bod. Jedan red krivo, jedan pravo. Evo, nakon što sam napravila taj drugi red i počela treći, tek sad u biti mogu vidjeti pravu veličinu koje će biti vrećica i mogu primjeriti sa knjigom. Evo, sad vidim da će odgovarati. Mora prelaziti malo dimenzije, ukrenula sam knjigu naopako, dimenzije rubova knjige zbog debljine knjige. Kada se spoje prednja i stražna strana, da knjiga stane. A opet da ne bude omot prevelik, jer tada neće lijepo izgledati. Treba biti, ja bih rekla, na knap. U ovom redu još imam da završim dvije očice pravo. Znači, kada radim 8 redi, upravo ovako će izgledati debljina svake pruge, što meni odgovara. Evo sada kada sam napravila puno više toga, se vidi kako neodgovarajuća širina prednje strane. Ista takva će biti i stražnja strana. Znači, radim dva jednaka dijela, s tim da će drugi dio, tjest stražnji, biti duži za preklop, kako bi mogla lijepo knjigu umotati. Znači, i prvu i drugu stranu radim na identičan način. Sada je potrebno da zamijenim vunu. Znači, sada počinjem raditi bijelom bojom. Znači, između svake crvene i svake zelene pruge biti će bijela. Vi možete pruge slagati na drugi način. Prvo je potrebno da ovaj red završim. Završavam tako da ovu nit odrežem, ali malo duže. I ja ju kako sam ju odrezala, tako ću ju provući kroz ovu zadnju očicu. To radim zbog toga da mi se ne bi rasplelo na kraju. Znači, provučem kroz zadnju očicu. I ovaj dio ću poslije ovdje lijepo ušiti da se ne vidi, zato sam ga ostavila malo većeg. S novom niti počinjem raditi. Sada prelazim na izradu sa bijelim koncem. Radim bijelu prugu. Počinjem sa ove strane gdje radim krive očice. Popadale su mi očice, moram ih pokupiti. To je tako kad radim sa iglama koji imaju dva vrha. Prvu očicu u redu kao inače jednostavno prebacim kao da radim krivu. Ovu novu nit, malo veću, ostavim ovdje. Omotam nit, nadam se da možete pratiti. Normalno zahvatim i napravim krivu očicu. Ide malo teže ta prva očica. Znači, samo zahvatim i provučem. I sada dalje radim normalno. Krive očice.
Nadam se da ste uspjeli pratiti kako sam napravila i ovu nit ću naravno ušiti poslije kako se ne bi raspletalo. Ovu prvu očicu je crvena zbog toga što uvijek prvu očicu ne pletem. Znači ja sam mogla promijeniti na zadnjoj očici prethodnog reda boju, ali došla bi na kraju na isto. I sada radim isključivo kao i crvenu prugu. Jedan red krive očice, idući red prave. I tako 8 redi. Nakon toga mijenjam boju u zelenu. Nadam se da ste ovo mogli pratiti način na koji sam promijenila boju. Normalno nastavljam raditi i sa prednje strane. Skidam prvu očicu i sada radim sve očice pravo. Ovo mi je drugi red i tako sada 8 redi, a zatim ću raditi zelenom bojom. Znači, nakon bijele prelazim na rad sa zelenom, pa opet ponavljam, nakon zelene bijelu, pa crvenu, evo, prijelaz novom bojom se niti ne vidi s prednje strane, sa ove stražnje isto. Ovu nit početnu ću isto poslije uplesti sa ovom iglom. U ovu iglu se svakako isplati investirati. Koliko ću velik rad napraviti prvenstveno ovisi o veličine knjige. Budući da ja želim da bude točno za određenu knjigu omot, tako da izgleda lijepo i napeto. S obzirom da radi se glatkim bodom, on se uvija, potrebno je malo raširiti. Evo, sa crvenim redom ću biti gotova. Taman će prekriti knjigu. Znači, sada kad završim još ovaj jednu očicu u zadnjem redu. Potrebno je da završim. Što radim sa stražnje strane, tjest krivom očicom i završavat ću rad krivom očicom. Završetak možete napraviti tehnikom kojom god želite. Ja ću ovako, znači provučem iglu kroz dvije očice. Zahvatim nit, napravim krivu očicu. Vratim tu očicu na iglu i ponavljam. Znači svaki put provlačim kroz dvije očice iglu, zahvatim nit, izrađujem normalnu krivu očicu i te dvije očice skidam. Očicu koja mi je na desnoj igli vraćam na lijevu i ponavljam. Evo. I tako radim do kraja . Kada budem gotova s ovim dijelom, potrebno je napraviti i drugi koji radi na identičan način do ovoga dijela. A zatim, umjesto da završim, pokazat ću kako ćemo napraviti. Nakon što sam završila, prva strana je gotova. Ona izgleda ovako. Ove sve dijelove niti sam sakrila i sada je potrebno napraviti i drugi dio, znači stražnu stranu koja će biti za preklop duža. Znači prvi dio se radi identično kao i drugi. Oba dva dijela će imati isti broj očica,
Znači, ja sam ovdje već skoro dovršila. Došla sam tu da mi je jednako. Slažite boje isto kao i na prednjoj strani. Znači, ako ste počeli s crvenom i tu radite crvena, bijela, zelena, bijela, crvena, bijela, zelena. I isto završavam s crvenom. S tim da neću napraviti završetak. Očice mi ispadaju ko lude. Nego evo kad napravim i zadnju očicu. Sada ću prijeći na bijelu boju. Znači sada ću spojiti tehnikom kao i do sada s bijelom bojom. Ali ću svaki red raditi isključivo prave očice. Znači iz prednje i sa strašnje strane radit ću samo prave očice kako bi dobila bod koji se ne uvija. Jel pogledajte, ovaj glatki bod se uvija, međutim kad ja spojim, kad ga ja spojim sa prednju i strašnju stranu, on će izgledati uredno i lijepo, ali ovaj dio koji će se preklopiti nije dobro da bude ovakav. Znači njega ću morati lijepo napraviti isključivo pravim očicama. Znači sada još radimo sa bijelom bojom. Ovo ću završiti. Znači odrežem. Kukicom provučem. Ovu nit ću naravno još uplest. Uzmem bijelu nit. Napravim početnu omču. Kad se uvježbate ide jednostavno i brzo. Provučem kukicu kroz očicu. Zahvatim početnu omču. Provučem, zahvatim nit. I provučem, te naravno skinem očicu sa igle. Ovuću očicu. Staviti na iglu. I sada ne radim krive očice, nego prave. Znači, sada 10 redi, u biti ne 10, 16, baš da bude ovako dupli, 16 redi isključivo pravim bodom. Evo, završavam prvi red, okrećem i nastavljam pravim očicama. Znači sada 16 redi pravim očicama. Na 10. ću pokazati rupicu za dugme. Nakon što sam 10 redi radila prave očice, u 11. ću napraviti rupicu za dugme. Ona treba biti na sredini rada. Kako ću naći sredinu rada? Tako da ću broj očica koje sam nametnula podijeliti s 2. Ja ovdje imam 40 očica, znači da mi je 20. sredina. Znači ja trebam ostati bez 19. i 20. To ću napraviti tako da ću normalno isplest 18 prvih očica. Znači 18 očica pletem normalno pravo. A zatim 19. i 20. radim zajedno pravo. Evo ovako. Znači 19. i 20. napravim pravo. Ove oba dvije očice skinem. Ali sada ovu dobivenu očicu vratim. U biti radim kao što radim završetak. I opet ću napraviti dvije očice zajedno. Znači, sada ću ovu očicu koju sam vratila i prvu sljedeću. Provući ću iglu, evo. Omotat nit. I napraviti. Na taj način sam sada, evo ovdje će biti rupica za dugme. Dalje radim normalno pravo. U povratnom redu, znači sada ću raditi normalno prave očice, a u povratnom redu ću na dijelu gdje sam ove dvije očice
zatvorila, nametnuti dvije očice kako bi dalje mogli isplesti do kraja. Kada dođete do dijela gdje ste ove očice pokrili, gdje ste završili, sada trebate nametnuti dvije. To radite na jednostavan način nametanja očica s lijeve strane. Znači, omotate nit oko kaži prsta i palca. Iglom zahvatite nit ispod palca i samo ju povučete. Sad sam nametnula jednu očicu. Ponovim postupak, znači omotam nit između kaži prsta i palca, te opet provučem ispod palca i nametnem. Znači, nametnula sam dvije očice i dalje pletem normalno. Ako imate veliko dugme, vi zatvorite 3 očice, 4, ali uglavnom koliko ste očice izgubili u prethodnom redu, toliko morate gore nametnuti. Sada normalno završavam i radim, znači ovo mi je 11. red, ja ću još napraviti 4 reda pravim očicama. Znači evo, ovdje mi je rupica za dugme, a sada ću ja u povratnom redu radim normalno pravo. Nakon 16 redi ću završiti, znači rad je gotov i stražnja strana je gotova, ja ću sada završiti. Završavam tako da provučem kroz dvije očice iglu, zahvatim nit vratim i opet kroz dvije očice zahvatim nit, provučem, sa igle skinem, ovu očicu vraćam. Kad završim, još je potrebno da dijelove spojim. I naravno, sašijem dugme. Znači, sada do kraja reda isto. Možete završiti bilo kojom tehnikom koju znate. Znači, u ovom radu nije nužno koristiti tehnike koje sam ja koristila. Možete kombinirati, nešto uzmete moju ideju, nešto radite kako vi znate. Evo, još trebam završiti, ostalo je dvije očice zadnje, znači normalno provučem iglu kroz oba dvije očice, zahvatim nit i provučem. Sada ću ovu nit odrezati. I provući kroz ovu očicu. Oba dva dijela su gotova, još ih trebam samo spojiti. Znači, ovo će biti stražnja strana, ovo je prednja. Počinjem ovdje, spajam, radit ću kukicom, spajat ću bijelom niti, jer najviše imam bijele boje, poslije ću ovdje staviti dugme i rad je gotov. I unutra naravno knjigu. Potrebno je još radove spojiti, znači prednju i stražnju stranu. Ako ste lijepo preklopili, sve će se poklapati. Ići će crvena pruga na crvenu, bijela na bijelu, zelena na zelenu. Ja sam se odlučila na spajanje sa kukicom, a ne sa iglom. Znači, napravit ću početnu omču.
Gdje god unutarnja strana rada nije bitna, ja se odlučujem za ovu metodu, meni je lakša. Napravim početnu omču. Znači, ovo će biti unutarnja strana rada. Provučem kukicu kroz ovu očicu i kroz početnu na ovom dijelu. Zahvatim očicu i provučem. Zahvatim nit, provučem. I sada cijelim dijelom spajam. Znači, spajam ovu stranu, dno i ovu stranu, a ovaj bijeli dio mi ostaje za preklop. Sad ćete vidjeti kako će tek sada rad dobiti pravi onaj svoj izgled. Omotam nit oko kaži prsta i kroz rubne očice. Provlačim kroz oba dvije prvog rada i kroz oba dvije rubne očice drugog dijela rada. Zahvatim nit i znači, kukicu provlačim kroz prve dvije očice, kroz druge dvije, zahvatim nit i imam dvije očice, zahvatim nit, provučem kroz oba dvije. Idem dalje, provlačim nit, kukicu kroz prve dvije očice, kroz druge dvije, zahvaćam nit, provlačim, imam dvije očice. I postupak ponavljam do kraja. Znači, cijelo vrijeme radim na isti način završetak. Kad rad okrenem, sašijem dugme, bit će gotov. I sada spajanje izgleda ovako, meni najljepše i najurednije. Evo još zadnju očicu da spojim. Znači, isto kao i do sada, zahvatim nit kad sam na zadnjoj i provučem kroz zadnju očicu te odrežem. Ostavim dovoljno dugačku da mogu ušiti. Okrenem. Ovo će mi biti glavna strana. Ove dijelove moram još ušiti. I ovdje moram staviti dugme. Te će vrećica biti gotova. Znači, još trebam prišiti dugme ovdje. Znate, nadam se, prišiti dugme. Nakon što sam dugme sašila, knjigu sam stavila unutra. Znači, poklon je napravljen. Knjiga će vam inače u ovom omotu biti očuvana kad ju nosite sa sobom u knjižnicu, a s obzirom na elastičnost materijala možete i druge knjige staviti unutra. Pratite me, pretplatite se i vidimo se uskoro.